Zamislite situaciju, vi ili netko vaš mora na liječenje u Zagreb, smještaj je preskup, a liječenje dugotrajno. U takvim trenucima svaki dom postaje svjetionik nade. Upravo to udruga Fra Mladen Hrkač pruža, dom daleko od doma. Humanitarna udruga Fra Mladen Hrkač već više od 12 godina pruža smještaj, hranu i podršku osobama koje dolaze na liječenje u Zagreb zajedno s njihovim obiteljima. Sve to rade potpuno besplatno. I vi ovdje možete pomoći. Svaka donacija, ma kolika bila, korak je bliže ostvarenju ovog cilja. Osiguranje toplog, sigurnog okruženja za sve koji su primorani na liječenje daleko od svog doma. Važno je znati da sva donirana sredstva idu izravno za potrebe korisnika. Udruga Fra Mladen Hrkač svoje djelatnike zapošljava i financira iz drugih izvora i projekata, a vaše donacije služe isključivo za smještaj i podršku obiteljima na liječenju. Ako ne možete donirati, pomozite širenjem vijesti o ovom važnom projektu. Možda baš netko od vaših prijatelja, poznanika ili kolega može pomoći. Budite ruka pomoći koja mijenja živote. Donirajte, podijelite, podržite. Zajedno možemo ostvariti čudo. Tvoja donacija nekome osigurava topao dom u trenutku dolaska u novi grad radi vlastitog liječenja ili liječenja djeteta, supruga, roditelja, drugog člana obitelji ili prijatelja. Vrlo lako u samo par koraka možete postati trajni donator udruge Fra Mladen Hrkač putem mjesečnog trajnog naloga. Time postajete stalna podrška onima koji se nalaze na liječenju u Zagrebu i njihovim obiteljima. Možete odabrati iznos koji vam najviše odgovara, 2, 5, 10, 20, 50 ili više eura i tako omogućiti kontinuiranu pomoć onima kojima je najpotrebnija. A što je najvažnije, ako se vaše okolnosti promijene, trajni nalog uvijek možete jednostavno otkazati. Vaša pomoć bez obzira na iznos može nekome značiti sigurnost, toplinu i nadu u teškim trenucima. Ako još uvijek niste sigurni da je humanitarna udruga Fra Mladen Hrkač pravo mjesto za vašu podršku, pozivamo vas da pročitate svjedočanstva onih kojima je udruga pomogla u najtežim trenucima. Na stranici pomozimozajedno.com možete pronaći svjedočanstva korisnika. To su priče ljudi čiji su životi promijenjeni zahvaljujući dobroti i nesebičnoj pomoći donatora. Pomozimo zajedno.